da vam se predsjednik zapravo takvim izjavama dodvorava? Pa to trebate pitati njega, jel se on dodvorava ili je to njegov stav. Ja ne mogu znati koje su njegove namjere, ali je činjenica da je došao na naše politike, naše stavove, one vrijednosti koje MOST zagovara, ali sad očekujemo i konkretne poteze. Ako ih ne bude, izbori su pred vratima, hrvatski građani mogu birati one koji će te konkretne poteze i povući. Meni je zanimljivo, dakle, sve ono što mi govorimo, bivamo napadani, onda se pokaže točnim. Dakle, napadali su nas i SDP i HDZ i Možemo kad smo govorili da nije dobar trenutak za uvođenje eura i da će cijene dodatno porasti, sve se pokazalo točnim. Napadali su nas i HDZ i SDP i Možemo kad smo govorili da su mjere sulude, da COVID potvrde zapravo doprinose širenju virusa tamo gdje se virus ne smije širiti, to su starački domovi, bolnice i tako dalje, da nikakvih potreba za COVID potvrdama nema među onim koji su zdravi jer ne mogu ništa COVID potvrde spriječiti. Dakle, vi čak i ako ste cijepljeni možete biti širitelj virusa. Dakle, tada smo to tvrdili, pokazalo se sve točnim što smo govorili, ali nažalost ne sluša nas se, ali mi ćemo nastaviti biti glas razuma u hrvatskoj javnosti, uskoro glas razuma u hrvatskoj vladi.